U životu pamtimo samo najljepše trenutke, a to su uvijek oni provedeni u društvu dragih ljudi. Za dobro društvo tijekom cijeloga dana. Gradski radio Belišće. Veliškovci. To je mjesto uvijek bilo selo, udaljeno od Osijeka 4,5 milje na zapad, a od Valpovačke tvrđave pola milje. U tom su selu svi bili seljaci, a nijedan stanovnik plemić. Za vrijeme Turaka su bili Kalvini, no sad su već rimokatolici, borave u okolnim trgovištima. Nema nikakvih kuća, za Turaka je bilo 6 nastanjenih selišta, no i ona su već napuštena. Dužinom se područje proteže do sat hoda, a širinom pola sata. Granične međe su na istok Tiborijanci, na jug Marijanci, na zapad Črnkovci, a na sjever Gat. Ima oko 120 jutara oranica i sve su u dobrom stanju i plodne, a obraslih grmljem i trnjem 30 jutara. Te bi se oranice lako mogle urediti. Livada za košnje ima 50 kosa, a obraslih grmljem, šibljem i trnjem 30 kosa. Žironosnim šumama i prikladnih za gradnju ima do 30 jutara, a posjeduju i šume za ogrjev. Dobar dan, dame i gospodo, moje je ime Mihael Sučić i pozdravljam vas u ime Muzeja Belišća. Upravo smo čuli povijesni izvor s kraja 17. stoljeća o naselju Veliškovci. O naselju koje je bilo južnije od Gata, odnosno o naselju koje je zapravo bilo još južnije smješteno nego što je danas. Tu vidimo na neki način te migracije naselja koje su zapravo bile česte krajem 17. i tijekom 18. stoljeća, a naravno i još prije tijekom srednjeg vijeka, osmanske vlasti i tako dalje. I kada uspoređujemo recimo različite karte, kao recimo karte koje smo već spominjali 1730. i 1780. godina, vidimo da čak i u tih manje od jednog stoljeća, pa čak i u recimo 10, 20, 30 godina, neka su naselja postupno pomjerana južno, sjeverno, odnosno nekoliko stotina metara, što je u ono vrijeme bilo dosta uobičajeno, zato što ljudi su dosta ovisili o okolišu, odnosno pogotovo učestale poplave, ne samo Vučice, Karašice, Drave, nego i kanala koji su bili u ono vrijeme jako ispunjeni vodom, koji su zapravo bili ko neki mali potoci, odnosno dobar dio tadašnjih kanala je bio veličine, odnosno širine, dubine, kao što je danas Vučica i Karašica. Onda učestale kiše, naročito tijekom proljeća i tijekom jeseni, su uzrokovali česte poplave i tih kanala i naravno onda su stanovnici, uzimajući u obzir njihovo iskustvo tijekom nekoliko godina, su se pomjerali. To je bio recimo slučaj i sa Veliškovčanima krajem 17. i tijekom 18. stoljeća. Odnosno Veliškovci, za razliku od Gata, su također, kao i recimo Jesenkovci s prostora današnje Gorice, bili napušteni. Odnosno otišli su u središta što zapadnije, što istočnije od Veliškovaca. Oni su, kao i Gačani, tijekom osmanske vlasti, odnosno turske vlasti, bili Kalvini, a onda kad su otišli u ta središta krajem 17. stoljeća i početkom 18. stoljeća, budući su tadašnja trgovišta ponovno postala i župna središta, a naravno tijekom osmanske vlasti ta trgovišta nisu bila župna središta, odnosno središta katoličkih župa, iz jednostavnog razloga što je u tim većim gradovima, odnosno većim naseljima koja nazivamo recimo trgovišta ili varoši, ondje je bila najčešće smještena osmanska vlast, većinom su bili smješteni muslimani, katolici su bili po manjim mjestima. Ali naravno kad dolazi do promjene osmanske vlasti i habsburške vlasti, naravno da onda muslimani su otišli u južnije krajeve preko Save, odnosno preko Dunava, i onda katolici iz obližnjih naselja dolaze u ta središta, dolazi naravno i katoličko svećenstvo i središta, odnosno trgovišta, nekadašnje varoši, postaju i središta župa. I u tim trenucima većina Kalvina koji su još se izjašnjavali, popisivani tijekom 17. stoljeća kao Kalvini, kada dolaze u ta središta trgovišta, postaju, odnosno dolaze do vjerskog prijelaza i postaju katolici. To se dogodilo i sa Veliškovčanima. I ti Veliškovčani 1698. godine u ovom popisu što smo upravo čuli su se izjašnjavali kao katolici i da ne žive u Veliškovcima, nego da žive u okolnim trgovištima. A već 1702. godine oni se vraćaju u svoje prvobitno naselje, odnosno u Veliškovce, i tamo ih vidimo na popisu. Ali, iako su krajem 17. stoljeća napustili Veliškovce, vidljivo je
po ovome što nam je pročitala Dolores, da su oni itekako se vraćali, možda ne svakodnevno, ali jedanput u 2 tjedna, možda mjesečno, dolazili na svoja selišta, na svoju baštinu na neki način i obrađivali. To je jednostavno vidljivo po ovome izboru s kraja 17. stoljeća i sada tu zapravo dolazi do ove ključne rečenice koju su napisali popisivači u tom izvještaju, recimo tog popisivanja 1698. godine, a to je: tebi se oranice lako mogle urediti. To znači, tu se naravno misli na ove oranice koje su obrasle grmljem i trnjem. U toj rečenici je zapravo sva smisao, možemo tako interpretirati, sva smisao toga popisivanja koje je provedeno od Habsburške vlasti. A to je da popišu oranice, livade, područja pod šumama, mlinove i ostale, recimo, gospodarske objekte, odnosno sve što je, recimo, potencijal gospodarskog razvoja. I na taj način su oni usmjeravali stanovništvo koje je, znači, i napustilo svoje naselje radi, recimo, sigurnosti, tog osjećaja sigurnosti, usmjeravali su te stanovnike da se vrate u svoje prvobitno naselje i ondje da postupno se razvijaju, odnosno da razvijaju na neki način taj prostor. Evo, ovo bi, drage slušateljice i slušatelji Gradskog radija Belišće, bio dio o naselju Veliškovci, o kojem smo govorili povodom crkvenog goda. Želim vam ugodan ostatak dana uz Gradski radio Belišće i pozdravljam vas u ime Muzeja Belišće. Doviđenja.